Svi kažu da je zbog rata u Ukrajini, mi ćemo da pričamo o tome, dakle ta ekonomska kriza koja trese celu planetu. Stručnjaci tvrde da je planeta na pragu globalne recesije, inflacija i kamate rastu bukvalno iz dana u dan. I sad je pitanje do kada će povećanje kamatnih stopa biti jedini lek za inflaciju i da li u stvari se tako inflacija leči? Postoji li ta gornja granica? Kako će države da zaštite svoju privredu i zaduženo stanovništvo? Šta će da učini Srbija? Šta će da učini Narodna banka Srbije? Da li jedna od mera za preživljavanje može da bude i recimo ponovno uvođenje moratorijuma na kredite? I u kojim situacijama taj moratorijum može da se uvede? Jer se o tome priča već danima u medijima. Slavko Carić, bankar i finansijski savjetnik je moj gost. Dobro jutro, Slavko, i dobrodošli. Dakle, ajmo da krenemo odmah od tog moratorijuma. U kojim slučajima on može da se uvede na nivou jedne države? Centralna banka ima vlast da uvede moratorijum, odnosno da ga predloži u bilo kom momentu u slučaju neke velike perturbacije, odnosno krize na finansijskim tržištima. To smo imali za vreme korone. Imali smo 2 puta, odnosno čak 3 puta za vreme korone, ali to nije neki magični štapić, niti nešto iz našeg muzeja iluzija koju smo videli malo pre, pa da sad možemo da ga vadimo kad hoćemo. To je neka ekstremna i krajnja mera koju ja ne bih preporučio da se koristi sada, jer nije poenta u ovom momentu da država interveniše u smanjenju kamatnih stopa. Ono što ste jako lepo rekli na samom početku vašeg izlaganja jeste da li je povećanje kamatnih stopa jedini način i lek za smanjivanje inflacije. Poenta smanjivanja inflacije jeste da se tražnja smanji, to jest da cene budu stabilne i mirne. Kada cene nisu stabilne i mirne, svi se osjećaju nervozno, od potrošača do investitora. I ugroženo. I ugroženo. Kada se investitori ne osjećaju komfortno, ne ulažu u dugoročne projekte, ne stvaraju dugoročnu vrednost, nema ekonomskog rasta. To i jeste razlog zašto se kamatne stope povećavaju, zato što kroz povećanje kamatnih stopa mi smanjimo tražnju. Moratorijumom bi u stvari poništili povećanje kamatnih stopa i onemogućili sami sebi to smanjenje tražnje koje hoćemo da uradimo. Kroz smanjenje tražnje hoćemo da smanjimo pritisak na povećanje cena, to je da izazovemo obrnuti efekat, to je da cene krenu na dole. Dobro, i super ste nam to objasnili, ali svako od nas koji ima kredit će reći ove kamate, koliko puta su se podigle od aprila do danas? 8 puta, je li tako? One se dižu na mesečnom nivou kada vam banka šalje obračun da li ste zaduženi u dinarima ili u devizama, da li je to vezano za referentnu kamatnu stopu kao bazni deo tog ukupnog kamatnog zaduženja koji imate, da li je to Euribor ako je to kredit u evrima ili je to referentna kamatna stopa koju određuje Narodna banka ako je dinarski kredit. Ali ja ću vas podsjetiti nekog našeg posljednjeg druženja, čini mi se u maju da je bilo, kada smo predvideli da će kamatne stope ići gore. Vi ste i rekli to. Kada smo nas dvoje svima preporučili da krenu više da štede, a manje da troše. Pa da, ali neko ko je uzeo kredit, taj nema kut sada. Dakle, nema novac da izdvoji da taj kredit vrati u celosti. Dakle, on mora da se suočava sa krizom u ovom obliku u kojem je ona danas. I kaže, ako taj Euribor je bio negativan, ne znam, pre par godina, posljednjih 10 godina od kad sam uzeo kredit, danas on raste na mesečnom nivou, to je neizdrživo, cena rate mesečne raste i to poprilično. Pa taj moratorijum je idealno rešenje za mene, je li tako? I priželjkujem ga i evo, čitamo po novinama. Da li ćemo opet imati moratorijum za otplatu kredita? Dakle, mnogi stručnjaci kažu situacija je mnogo teža nego za vreme korone. Sve ono što smo imali za vreme korone, to smo imali snage, novca da to izdržimo. Mislili smo da će kratko da traje, a ovo danas niti znamo koliko će da traje, niti znamo da li ćemo moći da izdržimo, niti znamo na kraju kakve će biti posljedice svega ovoga. Dakle, da bismo bili mi stabilni kao domaćinstvo, šta treba da priželjkujemo? Da nam bude stabilna država i da negde kažemo, ok, možda nam je teško da otplaćujemo kredit, ali ajde da ga otplaćujemo onoliko koliko može. Mislim, možemo dođemo u neku potpuno bezizlaznu situaciju. Šta kad ljudi više ne budu imali para da otplaćuju kredite? Dokle taj Euribor može da ide? Ne znamo dokle može da ide. Sigurno može da ide visoko. Euribor je, evo, podsjetit ću vas, 2007. do 2008. godinu bio preko 5%. Danas je Euribor negdje između 1,7 i 1,8%. Sami ste lepo rekao, bio je u negativnoj zoni, bio je u minusu do pre nekoliko meseci de facto. Ono što stručnjaci predviđaju, analitičari, na kraju krajeva i tržište, ono što predviđaju, kada pogledate koliki je danas 12-mesečni Euribor koji se nikom ne kalkuliše, ali koji nam vrlo dobro pokazuje koja su očekivanja gde će Euribor biti za 12 meseci, ne na 2,8%. Znači, to je nešto što nam dolazi. U narednih godinu dana. U narednih nekoliko meseci. Ja opet moram da ponovim, povećanje kamatnih stopa, to je knjiški primjer kako obuzati inflaciju. Inflacija je bolest koja je krenula da se širi Evropom nakon korone zbog povećanja proizvodnje, zbog perturbacija u kanalima snabdevanja na kraju i od februara ove godine zbog krize i rata u Ukrajini. To su sve neke stvari koje su doprinele da je inflacija došla do, neću da kažem, nezapamćenih nivoa, zato što vi i ja još uvek pamtimo onu inflaciju iz 90-ih godina koja je bila mnogo, mnogo veća. A samo na nivou naše države. Ovo je inflacija o kojoj pričamo, ipak globalna inflacija, što jeste nezapamćena. Amerika pamti ovakvu inflaciju negde 70-ih godina prošlog veka, tako da nije nešto što se nije dešavalo. Znamo kako se protiv toga boriti. Povećanje kamatnih stopa, da ponovim, negde sputava tražnju, sputavanje tražnje obara cene, obaranje cena smanjuje inflaciju. Kada bi uveli moratorijum, onda bi praktično anulirali sam taj lek koji smo dobili. Dobro, znači radili bismo na štetu. Ja se slažem da u Srbiji postoji jedan mnogo veći problem nego što postoji, na primjer, u Americi ili u Nemačkoj, zato što vi sad imate domaćinstva koja plaćaju mnogo više struju, koja plaćaju mnogo više sve ostale energente, gorivo i tako dalje, koji sada, a ima ih puno koji su pored svega toga i zadužene da bi mogli koliko toliko normalno da žive i da funkcionišu, plaćaju mnogo veću kamatnu stopu. I to sad dovodi do toga što ste vi rekli, da imamo određen nivo domaćinstava koji će doći do ivice pucanja u finansijskom smislu, da jednostavno neće moći da servisiraju svoje kredite. Kako se prema tome opredeliti? Ne postoji nikakav jednostavan recept. Evo, mogu da kažem da je Velika Britanija donela mere da subvencioniše cene energenata svojim stanovnicima, a Nemačka je pak donela meru gde je preporučila svojim građanima ono sve što smo čitali novinama, da se manje kupaju, da se manje greju, da zimi nose džempere i tako dalje. Znači, jednu veliku dozu štednje. Dobro, ali malo pre ste rekli, dakle, imali smo taj Euribor koji je bio na 5 pre 15 godina. Jel postoji neka granica do koje taj Euribor može da ide? Ali može taj Euribor da bude 10? Može. Može? Ako ovakve mere koje smo do sada aplicirali, kad kažem mi, mislim na centralne bankare, uopšte na regulatore širom sveta, ne daju svoj plod i divljanje cena ne krene na dole, što se još uvek nije desilo, nema granice. Oni će morati da dižu kamatne stope na gore do momenta dok se ne vidi održivi trend smanjenja cena, to je smanjenje inflacije. Dobro, a ako se nagovesti situacija gde bi, ako je cela ova kriza izazvana u stvari ratom u Ukrajini, neko će reći cenom energenata, ako se tržište, ne baš, jel? Pa više stvari, zato sam i napravio grimasu, rekao sam, i logistika koja je bila problematična od samog početka, da kažem, humanitarne krize, odnosno korone koju smo imali, globalne pandemije od 2020. godine, preko energenata koji su skočili, energenti su direktno imali uticaj na povećanje cene hrane, tako da imamo više. I još jedna stvar jako bitna. Nemojte zaboraviti da su sve centralne banke sveta, uključujući možda našu u manjoj meri, ali i našu centralnu banku, upumpale veliku količinu dodatnog novca, ne samo za vreme korone, i pre korone, a za vreme korone je to upumpavanje dodatnog novca u ekonomiju. Što to znači štampanje novca? Pa više se to fizički ne štampa kao nikada. Pa dobro, ali to je taj pojam. Ali to je praktično kreiranje novca gde su se banke motivisale da praktično komercijalne banke da taj novac uposle i da ga distribuiraju kako privredi, tako i stanovništvo. I to izaziva isto inflaciju. I to je jedan praktično glavnih uzroka inflacije i zato naša centralna banka kaže da je ta inflacija uvezena, zato što novčana masa evra i dolara nikad nije bila veća nego u posljednjih nekoliko meseci. Dobro, ali ono što je u stvari moje pitanje ovde jeste da ako se desi recimo da se stabilizuju i smanje cene nafte i gasa, jel to može da bude prva tačka ka smirivanju tržišta, ka zaustavljanju inflacije? Ili je ovo neki proces koji je sada puko i mora negde da se završi, bez obzira na smirivanje globalne situacije kad je reč o cenama? Potpuno ste u pravu, pitanje na mestu. Mi smo imali, ajde da kažem kolokvijalno, divljanje cena i nafte i gasa od negde kraja februara, od početka ukrajinske krize do negde leta i sredine leta. Nakon toga cene nafte i gasa su počele da se smanjuju i one su sada negde na nivou od pre početka krize. Znači, te dve komponente su krenule se vraćaju nazad. Ali šta se desilo? Te cene od tih 6 meseci nafte i gasa su sada uključene, odnosno ukalkulisane u sve ostale cene koje su krenule da nastavljaju dalje. I jeste to jedan začarani krug. I zato taj začarani krug mora da se preseče sa visokim kamatnim stopama i, da ne zaboravim, sa povlačenjem dobrog dela viška likvidnosti, odnosno tog, nazovemo ga, upumpanog novca u sistem, pre svega Amerike i Evropske unije, nazad, to se zove sanitizacija. Mi recite za kraj, u kakvom vremenu danas živimo? Jel danas živimo u vremenu gde bi trebalo da, recimo, razmišljamo o kreditima, o tome da možda neko kome je neophodan stan treba da podigne kredit ili treba da sačeka neko bolje vreme? Kako je vreme za ljude koji su prosto, mi smo kao društvo od 2000-te učeni da bi trebalo da uzimamo kredite od banaka, da nam se to mnogo više isplati? Mi nismo zadužena nacija. Vi kad pogledate broj ukupnih kredita u Srbiji pa podelite se brojem stanovnika, mi smo 2,5 puta manje zaduženi nego susedna nam i možda malo razvijenija Hrvatska. Mi smo mnogo manje zaduženi nego Mađarska, mnogo manje zaduženi nego Češka, mnogo manje zaduženi po stanovniku nego Nemačka. I taj neki, da kažem, pojedinačni kredit po stanovniku je negde oko 1000 evra. Tako da ne spadamo u zadužene nacije. Zašto smo negde svi mi propagirali pre svega stambene kredite od 2000 na ovom? Pa zašto smo imali jako veliki, pre svega u Beogradu i velikim gradovima, veliki broj ljudi koji su živeli kao podstanari i koji su plaćali određenu sumu novca svakog meseca, gde bi naravno bilo mnogo logičnije da tu sumu novca koju su odvajali svakog meseca da plaćaju neki stan u zakupu. Je li dalje to logično danas? Da za taj novac zaduže i da kupe svoju nekretninu i da praktično sami sebi negde, ajde da to isplaćuju, odnosno da im na kraju kreditnog perioda ostane stan kao njihova imovina koju posle mogu da prodaju, poklone, da njihova deca naslede i tako dalje. To je neko kreiranje ličnog bogatstva koje ima smisla. I zato smo i krenuli svi da se zadužujemo 2000. godina, kad su kamatne stope bile velike, znači 2002. 2003. 2004. kad su se pojavili prvi stambeni krediti, oni su bili oko 10%. I bilo ih je, ljudi su ih kupovali. Pa su ih posle, kada su kamatne stope 2009, 10, 11, 12 krenule na dole, ti ljudi refinansirali i uzimali mnogo niže kamatne, dobili mnogo niže kamatne stope. Ako neko ima stambeni problem i priliku da ga sada reši, da kupi stan i da sebi, ajde kažem, nađe mogućnost da sebi negde krov nad glavom obezbedi, ja bi mu također preporučio da uzme kredit. Ono što preporučujem već godinu dana i što smo i sa vama nekoliko puta pričali jeste, kažem svima, uzmite ljudi fiksnu kamatnu stopu. Fiksna kamatna stopa. U ovakvim uslovima, malo pred ste pitali kakva su očekivanja. Nemamo očekivanja. Jako je puno elemenata koji još uvek nisu fiksni. Živimo u nekim vremenima koja su jako turbulentna. Svašta može da se desi i bezbedonosno, i politički, i ekonomski, da bi bilo ko od analitičara danas mogao da vam kaže, znate šta, narednih 12 meseci biće tako, tako, tako. Prema tome, uzimanje fiksne kamatne stope je nešto gde možete, znate ste, za narednih par godina iskakulisali šta je to neki trošak koji imate da bi rešili svoj problem kakav god daje. Ako to sebi možete da priuštite sa tom fiksnom kamatnom stopom, onda treba da uzmete kredit. I samo za kraj, guvernerka Narodne banke Srbije, Jorgovanka Tabaković, rekla je danas na konferenciji za novinare da je inflacija u oktobru bila 15%, što je iznad očekivanja iz avgusta i da je to posljedica rasta cena energenata i hrane na svetskom nivou. Ona je naglasila da je uvezena inflacija uticala dvotrećinski na domaću inflaciju i da se odrazila na tu baznu inflaciju koja je u oktobru bila 9,5%, ali je i dalje znatno niža od ukupne inflacije i od inflacije zemalja regiona koje imaju isti režim monetarne politike. Kolika nam je inflacija danas? Tolika kolika kaže guvernerka. U tom nekom paketu dobara i usluga koju Narodna banka gleda kao repernu, povećanje od prošle godine na ovu godinu je 15%. U nekim drugim segmentima ono je mnogo veće, u nekim trećim je malo manje, tako da u proseku sigurno da je to dobra kalkulacija. I to jeste visoka inflacija. Svaka inflacija koja je preko 2, 3, 4% se smatra za visoku i investitori, sad pričam o svim vrstama privrednika, ljudi koji žele da investiraju kada je takav uslov na tržištu, kada je inflacija velika, jednostavno razmišljaju, a zašto bi ja danas investirao uz velike kamatne stope i uz neizvesnost, ne samo koliko ću ja moći da prodam moju robu za godinu, dve ili tri, nego koliko će mi biti troškovi za godinu, dve ili tri. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala vam na ovim finansijskim i bankarskim savjetima. Zadovoljstvo mi je. Ali nekako mi se ne čini da je to nešto o čemu ćemo o bilo kakvoj vrsti investicija razmišljati, nego da vidimo kako da sa ovim što smo već do sada uradili, kako da preživimo svi ovu krizu.